Svaki avatar i svaki onaj koji je na putu toga je kao neki svjetionik. On zrači oko sebe. Samo prisustvo nekoga ko ima iskustva, bilo povremena, bilo trajna, višestvena svijesti, djeluje pozitivno na ljude oko sebe, jer mi osjećamo višu svijest. Osjećamo. Mi smo ko svučne viljuške. Kad je neko pored nas koji ima tu svjesnost, mi isto malo počnemo vibrirati. I što više takvih ljudi ima, to će i svi drugi ljudi to više osvijetiti. Tako da mi je iznimno drago da smo u biti se našli na ovome mjestu, jer uz meditaciju, razumijevanje ovog znanja je najviše što ste mogli napraviti za druge oko sebe. Joga i znanje o joga sutrama je iznimno vrijedno. Iznimno, iznimno vrijedno. Možda niste niti svjesni koliko puno ste napravili u ovom trenutku, ali mislim da možda i jeste. Da znate što je ovo napravilo u vama. U nekom trenutku vam je možda se činilo puno informacija, ima i nekih ponavljanja i malo možda složenosti. I sam Patanjali to tako strukturirao, ali na kraju kraja život je takav, nije uvijek sve tako jednostavno. Međutim, mislim da ste dobili uvid u to zašto je ovo tako vrijedno. Znanje koje doista mijenja pogled na svijet, mijenja sve. I trebalo bi učiniti što je god je moguće da se to proširi. I zbog toga mi je drago da vas ima toliko. Drago mi je da će neki od vas i krenuti kasnijim putem i školovanja za učitelja integralne meditacije. Jer u konačnici to je ono što sada možete napraviti da sudjelujete u tom širem impulsu. Nadam se da ćete ga prepoznati kao kozmički impuls. Ja sam ga već davno prepoznao kao takav i za mene nema apsolutno nikakve sumnje. Jedina, apsolutno jedina stvar koja je vrijedna mojeg života je podučavanje ovog znanja. Ništa drugo nije vrijedno. Onog trenutka kad prestanem to raditi, onog trenutka odlazim odavde. Ja. Sa velikim zadovoljstvom, jer sam napravio jako puno i već do sada, ali ima još toga što se može napraviti. Međutim, nadam se isto tako razumijete ovo što smo sada govorili, jedan čovjek ne može sam, ni avatar jedan čovjek ne može sam, a pogotovo netko kao što smo mi. Tako, ni ja ne mogu sam. Došli smo do nekog stupnja gdje jedan čovjek, dva čovjeka, ne, jednostavno više ne mogu, mora nas biti više. I to je stepenica koju moramo prekoračiti. Ovo je bio prvi korak zapravo, prvi korak koji smo napravili u tom smjeru i nadam se da će biti i sljedećih koraka. Biće daljnjeg podučavanja. Evo, snimili smo ova predavanja za buduće generacije. Meni je bilo jako drago da smo to tako napravili, jer mislim da ova vaša pitanja koja ste imali su bila izuzetno poticajna i stvorila se jednu novu kvalitetu. Zapravo, da nije bilo vas, ovog ne bi bilo. Ne bi bilo ni komentara Yoga Sutra, ni svega toga. Da nije bilo vas koji ste bili spremni to primiti, mogao bih ja pričati i pisati kogu god hoću, niko ne bilo koga da čuje. Tako da, ajmo malo uzvisiti naš osobni osjećaj vrijednosti, jer i to je dio zadovoljstva. Baš kao što posljednja osobnost ima neku kvalitetu, dakle, posljednja osobnost je ona s kojoj ste do kraja došli, ali ima nešto i u prvoj osobnosti, isto tako. I prva osobnost je ta koja vas na neki način ima neku posebnu vrijednost. I u biti vi i ova grupa, ova sada, vi ste ta prva osobnost. Vi ste početak, vi ste sjeme. Iz vas će to sjeme sad dalje izrasti. I vjerujte mi, baš kao što je vama bilo lijepo, i kao što ste bili sretni i zadovoljni i ispunjeni što ste prolazili kroz to znanje, meni je bilo još ljepše. Učinili ste me još više sretnijim nego što sam ja učinio vas. I zbog toga sam vam jako, jako zahvalan, a vjerujem da će i svima koji dolaze, da će i svi drugi koji će gledati ovo i slušati biti isto tako zahvalni upravo vama. Pa puno vam hvala. Thank you.
sad idemo nositi vodnice pa da...